pulski djelitelj. A pulski djelitelj za koji s njom možemo da ovaj, na koji s njom možemo da odredimo napon na otporni koji R1, R2, R3. R1, R2 i R3. Tu ćemo raditi na sljedeći način. Formulu se koristi ovaj napon, ovdje nam je 18 V. Ovdje nam je napon U1. Na krajima ovdje imamo napon U2 i ovdje imamo napon U3. E sad, tu radimo sljedeći način. Napon U1 se računa kao proizvod ovog izvora i puta R1 puta zbir, puta vrijednost ovog otpora na kojem računamo napon i dijelimo ga sa zbirom svih otpora u kolu. U2 nam je jednako, također opet množimo sa ovim izvorom ovdje, puta u ovom slučaju množimo sa R2 kroz zbir ova tri otpornika. U njih vezujemo, njih pišemo ovako sa zbirom, zato što u pitanju redna veza nigdje se ništa ne prebacuje. I imamo što nam nedostaje U3 je jednako i puta R3 kroz R1 plus R2 plus R3. Ukupan ovaj izvor treba da ima vrijednost zbir ova tri napona. A to znači da će biti i jednako U1 plus U2 plus U3. Provjerite, izračunajte pa mi javite u komentarima.